Dragi učenici petog razreda, dobar vam dan i dobrodošli u nastavu tehničke kulture. Ja sam Goran Rebrača, učitelj tehničke kulture. Današnja tema su pribor i norme u tehničkom crtanju. Pa krenimo. Na fotografiji imamo primjer jedne moderne kuće. Što mislite, što je potrebno izraditi prije gradnje ovakve kuće? Da, slažemo se s tim da bi tu kuću trebalo prvo nacrtati, da bi trebalo znati njezine dimenzije i raspored prostorija. Pa onda možemo i reći da je prvo potrebito napraviti tehničke crteže. Ovdje su prikazani tehnički crteži i kata ovog dijela, ali i prizemlja. Crtanje tehničkih crteža, kao što smo malo prije rekli, zahtjeva pribor za tehničko crtanje, ali isto tako se moramo držati i dogovorenih pravila tehničkog crtanja koja ćemo nazvati norme. Priborom za tehničko crtanje i pridržavanjem pravila, odnosno normi, nastaje tehnička tvorevina. Što se tiče pribora za tehničko crtanje, on nam omogućuje preciznu izradu tehničkog crteža. U pribor za tehničko crtanje spadaju olovke različite tvrdoće, trokuti, kutomjer, ravnalo, šestar i gumica. To je sve ono što vi i onako već imate. Također, osim pribora za tehničko crtanje, važno je napomenuti da danas tehničke crteže izrađujemo i uz pomoć računala i programa adekvatnog za tu namjenu, programa za crtanje, kao što je primjer AutoCAD-a. Ovdje imamo sučelje AutoCAD-a za pokaz. Što se tiče olovaka koje smo malo prije bili spomenuli, važno je napomenuti da razlikujemo dvije vrste olovaka. Mekanu i tvrdu. Mekanu olovku ćemo prepoznati po njezinim oznakama, koje su veliko štampano slovo B. Za razliku od nje, tvrda olovka ima oznaku H. I jedna i druga idu do svojih granica od običnog slova B kao i običnog slova H pa do 7B, odnosno 7H. U sredini se nalazi oznaka HB olovke i predstavlja srednju tvrdoću. Oznaka B su meke olovke koje služe za izvlačenje širokih crta, dok oznaka H su tvrde olovke kojom izvlačimo uske crte. Što se tiče trokuta, koje smo malo prije bili spomenuli, važno je znati da razlikujemo raznostraničan trokut i jednako tračan trokut. 90 stupnjeva je i kod jednog i kod drugog kut gdje se nalazi i mjerna skala, ali kod raznostraničnog trokuta ostala dva kuta iznose 60 stupnjeva i 30 stupnjeva, dok kod jednako tračnog su ti kutevi 45. Zbroj unutarnjih kutova trokuta je 180 stupnjeva. Šestar, koji je također dio pribora za tehničko crtanje, služi nam za izvlačenje kružnica. Da bi te kružnice bile uredno i precizno nacrtane, pripaziti i voditi računa da je šiljak uvijek dobro naoštren. Sada kada smo rekli nešto o priboru za tehničko crtanje, treba spomenuti i norme. Na početku smo utvrdili da su norme pravila u tehničkom crtanju koja su osnova tehničke pismenosti. Razlikujemo norme formata papira i norme koje se odnose na vrste crta. Što se tiče normi formata papira, važno je napomenuti. Najveći papir ima oznaku A0,
Svaki sljedeći format papira nastaje da prethodni papir prepolovimo. A to znači da format A1 ima dimenzije točno upola od A0. Format A2 nastaje kao polovica formata A1. Mislim da možete sami zaključiti i do kraja da će A3 biti polovica od A2, a A4 je upravo onaj kojeg vi imate ispred sebe, koji je format vaše bilježnice, nastaje kao polovica od A3. To je naš A4. I zadnji je najmanji format papira koji je polovica od A4, a to je format A5. Norme koje se odnose na vrste crta ćemo obraditi na sljedećem satu. Sada ćemo upoznati crtanje paralelnih ili usporednih pravaca. Za tu vježbu nam je potreban prazan papir, dva trokuta, olovka i gumica. Redoslijed rada je sljedeći. Prvo treba postaviti trokute u zadani položaj kao na slici. Trokute uvijek treba čvrsto držati i pritisnuti da se ne pomaknu. Nacrtat ćemo pravac u stranicu jednakokrašnog trokuta. Drugi trokut ćemo prisloniti uz njega i, kao što vidimo, jednakokrašni trokut se povlači po raznostraničnom trokutu. Raznostranični treba čvrsto držati da se ne pomakne. Ponovo nacrtamo pravac u stranicu jednakokračnog trokuta. Evo ga, uspjeli smo nacrtati nekoliko paralelnih ili usporednih pravaca. Jako je bitno da trokute uvijek držite čvrsto na papiru. Sada kada smo naučili crtanje paralelnih ili usporednih pravaca, napravit ćemo još jednu vježbu, a to je crtanje okomitih pravaca. Crtanje okomitih pravaca je vrlo slično prošloj vježbi. Postavit ćemo trokute u položaj kao na slici. Važno je napomenuti da trokute čvrsto držimo. Nacrtat ćemo pravac u stranicu jednakokrašnog trokuta, dok ćemo raznostranični trokut prisloniti uz jednakokrašni trokut. Čvrsto držeći raznostranički trokut, okrenuti ćemo jednakokrašni trokut za 90 stupnjeva u desno. Držimo ga čvrsto i povučemo liniju. Tada možemo povući još nekoliko različitih paralelnih crta, a vraćajući trokut u početni položaj, opet možemo povući i nekoliko okomita. Ponovimo taj postupak nekoliko puta. Na ovaj način smo nacrtali nekoliko međusobno okomitih pravaca. Dragi učenici, sada kada smo savladali izvlačenje usporednih ili paralelnih crta i okomitih crta, vrijeme je da samostalno probamo izraditi jednu laganu vježbu. Vježbu smo nazvali stepenice. Tu nam treba prazni geometrijski papir, pribor za tehničko crtanje, pa krenimo. Zadatak je nacrtati stepenice koje čini 5 gazišta, kao što je prikazano ovdje u rješenju, čije je duljina i visina gazišta 30 mm. Ovdje vam je rješenje vašeg zadatka. Pa pogledajmo kako bi to izveli. Povucimo crtu i na njoj izmjerimo 30 mm. Savjet je da sve linije prvo vučete tanko, a onda na kraju rada se rad podeblja. Na ovom mjestu gdje smo izmjerili 30
milimetara. Povucimo okomicu i na njoj izmjerimo 30 milimetara. Postupak ponavljamo. Trokut postavljamo na početnu crtu i vučemo paralelu na označenom mjestu i naravno ponovo izmjerimo 30 mm. Vidimo da nam već nastaju prvi obrisi, prve konture naših stepenica. Vodite računa da su vam trokuti uvijek čvrsto na papiru, da ih čvrsto držite i prilikom izvlačenja okomica, prilikom okretanja trokuta da ne dođe do njihovog pomicanja. Radite sve linije tanko, a na kraju podebljajte rješenje. Ovdje su prikazane dvije stepenice, vi nastavite do kraja. Sretno! I za kraj ponovimo. Prvo pitanje. Tehnički crtež izrađuje se priborom za tehničko crtanje. Točno ili netočno? Tako je, to je točno. Drugo pitanje. Kako se nazivaju međunarodna pravila tehničkog crtanja? Dokumenti, norme, dogovori ili formati? Točan odgovor je B. Norme. Sljedeće pitanje. Koji je ispravan redoslijed formata papira, počevši od manje površine papira prema većoj? Sjetimo se da manja površina papira ima veću brojčanu oznaku. Pa bi prema tome slijed bio ovakav. A6, A5, A4 i A3. B, C, A, D. Četvrto pitanje. Koji je zbroj vrijednosti unutarnjih kutova trokuta? Tako je, 180 stupnjeva. I za kraj, peto pitanje. Tehnički crtež danas izrađujemo pomoću računala i programa za crtanje. Jedan od tih programa se naziva Bravo. Točno ste rekli AutoCAD. Dragi učenici, zahvaljujem vam se i srdačno vas pozdravljam do sljedećeg sata tehničke kulture.